Letopin podcast. Dobar vam dan, ja sam Vlasta, vi slušate novu epizodu Planetopinog podcasta. Naš današnji gost je nagrađivani autor, ilustrator, animator, redatelj, scenograf, kostimograf. Jednom riječi umjetnik, ali koji ne ljubi baš da ga se svrstava u ladice. Mogli bi reći da je čuvar narodnih predaja i priča o mitskim bićima. Voli šetati noću, voli zimu, voli putovanje u daleke zemlje. A zapravo je dovoljno samo spomenuti sjeverozapadni vjetar i mjesečeve sjene i zaželjeti dobrodošlicu jednom jedinom Zdenku Bašiću. Pozdrav svima. Zdenko, dobrodošao u naš podcast. Hvala ti što si se odazvao ovom razgovoru. Evo, hvala vama što pričamo. Spomenula sam u uvodu da voliš šetati noću, odnosno točnije iza ponoći, i voliš zimu. Što ti privlači zapravo u tim noćnim šetnjama? Što dobivaš iz toga? Pa tišinu prvenstveno. Volim to vrijeme kad imam osjećaj da je odsustvo ljudi, kad mogu osjetiti na neki način i prirodu i tu tišinu. Općenito taj malo, kak bi rekla, ono što ljudi vole, zapravo ne vole vidjeti, ono što ljudi vole sakriti, ono, baš je neobična ta situacija kad zapravo šetaš u nekom trenutku kad svi spavaju, kad su svi u nekakvoj drugoj dimenziji, a tebi preostaje ovaj svijet i vidiš ga onako kako inače se ne vidi po danu. Što vidiš po noći? Pa ono što mene jako veseli, a to je recimo da priroda postoji u ovom cijelom našem društvu i kulturi, kako god da jesmo, po noći stvarno je sve puno divljih životinja, što se ne očekuje, čak i po gradu se znaju sresti crne, lisice, po rubovima veprovi, i recimo to je nešto što mene jako veseli. Kada si zadnji put šetao? Jučer. Jučer, znači noćas. Noćas. U tom noćnom vremenu zapravo ta granica između sna i jave je dosta tanka, između ugode, nekakvog možda i straha, uzbuđenja. Čini mi se da je to blisko nekakvoj tvom senzibilitetu, da voliš taj međuprostor, ali isto tako znači da se ne bojiš ni straha, ni vještica, ni mraka, ni... Ne, da, ja sam odrastao ovoga na neki način s tim, pa ja čak ne mogu reći ni da imam strah od toga. Pa sad tak ćemo baš nekak iskreno, ja bi se rekao da se ja više bojim ljudi i njihovih psihičkih stanja nego nekakvih vještica ili životinja, jer životinje su vrlo, vrlo jednostavne i vrlo, zapravo, kako bi rekao, iskrene u tome. Ono što vidiš, ono što ti daju, ono što ti pokazuje njihovo lice pravo. Nema skrivenih zakutaka, nema lažnih osmijeha, nema ugodnih razgovora iza kojih se krije vrlo neugodne istine i takve stvari. I zapravo to je nešto što jako volim. Zapravo taj nekakvu iskrenu komunikaciju, zbog toga i nekak zapravo taj cijeli svoj nekakav umjetnički rad baziram opet na komunikaciji sa djecom. Jer su djeca opet najneposrednije u tom smislu i s njima volim komunicirati. A s druge strane, taj, ovo što si spomenula, taj strah, taj nekakva tamnija strana, smatram da to je nekakav naš osnovni princip. Mi svi imamo u sebi i svjetlo i tamu i sve nas to čini jednim, bez obzira što bi mi voljeli misliti o sebi. A opet mi se čini da tvoji likovi često daju tu poruku i da stvari nisu nekad tako crno-bijele. Pa te vještice koje imamo da su sve loše i zle, i nisu nužno uvijek takve. Točno i tak, u isto. Korijenju prekrasnog proljetnog cvijeća možda raste nešto drugo i nekakva bića se skrivaju na lijepim mjestima. Možda to ne crno-bijelo kao isključivi ono, dualitet je isto poruka u tvom radu, ako mi se dobro čini. Pa je. Ja bih tu sad opet citirao malo Andersena, koji je recimo kad je pisao Snježnu kraljicu, je rekao Snježna kraljica nije ni zla, ni dobra. Ona nije ni crno, ni bijelo. Ona je ko priroda. Priroda nema polove u tom kontekstu, kakih mi doživljavamo. To što neka mačka pojede miša, to mi kao ljudi dajemo tome epitet, to može biti nama ili slatko ili negativno ili loše ili dobro, ali zapravo za prirodu je to esencijalni odnos života, smrti, protoka vremena, evolucije u konačnici. Spomenuo si Andersona u bajku, ali ti je to jedno od najdražih? Je. I voliš zimu, jel da? Volim. A i zbog slične stvari, opet, zimi se opet desi ta nekakva čarolija tišine, a s druge strane, stvarno, kad snijeg padne, promijeni se kompletna perspektiva, evo, svega. Puno pričamo o prirodi, jer priroda je jako upletena u tvoj rad, rekla bih i u tvoju osobnost. Što ti zapravo znači priroda? Nekako mi je zanimljivo čuti o tebe kako ti doživljavaš, što ti ona daje, taj osjećaj povezanosti.
Pa da, je, mislim, evo i ko umjetnika mogu sad reći ono klasično inspiracija, znači to je nekakvo vrijeme gdje ja mogu biti sa sobom, sa svojim mislima, gdje moje misli u konačnici mogu biti oslobođene svega onoga što nam društvo nameće, a priroda je opet ta koja daje to čisto u nekakvom izvornom obliku, ali meni je, u konačnici zato sam i mitovima se okrenuo, nekakva moja vlastita potreba i potraga za mojom duhovnošću. I meni je priroda opet u tom najizvornijem obliku, tu ona najbolje komunicira sa mnom. Odnosno, ja mogu percipirati to nešto što ja tražim, nekako svoje unutarnje stanje i razumijevanje za mene samoga. Kojim jezikom priroda komunicira s tobom? I gdje si naučio taj jezik? Pa ne mogu reći da li sam ga naučio ili nisam, trudim ga se spoznat, ali priroda komunicira evo sa mirisima, sa bojama, sa zvukovima, u konačnici i sa strahom i sa ugodom, toplinom, hladnoćom. To su nekakvi osnovni elementi kroz koje progovara s nama. A sad kad idemo u mitove, ja mislim da je to nekakav najizvorniji oblik komunikacije prirode s nama, jer zapravo imam osjećaj da ti mitovi narodne predaje kroz povijest uspostavljaju nekakav jezik komunikacije sa prirodom, odnosno sa prirodnim elementima, ono s čim su naši stari se nosili, smatrali to nekakvim višim silama, bogovima ili bićima ili stvarno nekakvim oblicima koji su oni viđali ili doživljavali na drugačiji način nego što ih mi danas doživljavamo. Odnos čovjeka i prirode i ta međusobna povezanost i zrcaljanje jednog u drugom je tema i knjige Mi, dio smo svega, sve je dio nas, koju smo nedavno objavili, ti potpisuješ ilustracije, Nataša Ozmijus, naša urednica, je napisala tekst i nekako između ostalog pitanja koje otvarate i dajete odgovor kroz tekst ilustraciju je pitanje tko smo mi, gdje je naše mjesto i povezanost sa živim svijetom. Kako ste odgovorili na njega slikom i riječju, svakako pozivam sve slušatelje da pogledaju fascinantnu knjigu, ali kad bite sad u studiju ovako pitala da odgovoriš na to pitanje tko smo mi ljudi, što bi rekao? Meni je to jako teško pitanje. Evo recimo, ja sam, mogu reći za sebe da sam čovjek, ali mogu reći da sam čovjek možda samo u ovom trenutku vremena i prostora. Ali mislim da ono što mi jesmo u srži i što dublje tragamo u sebe, mislim da smo mi puno širi od toga. U konačnici mi se možemo povezati i sa biljkama, i sa životinjama, i sa tom zemljom, a možemo se potpuno i odvezati i živjeti potpuno u nekakvim, evo, mogli bi reći umjetnim prostorima i vremenima, odvojeni od svega toga, a opet u konačnici, kako bi moja baka rekla, svaka rit dojde naš kret, kad god to kreneš, svi smo mi od krvi i mesa i to, ta krv i meso, bez obzira opet na naše želje i tenzije, u jednom trenutku stari, umire i pretvara se ono što mi svi volimo izbjeći, tu staru sluz, tu tečnu materiju u kojoj se vraćamo natrag u zemlju od koje smo i došli. Kada si dobio tekst, šta ti je u tekstu bilo blisko? Pa bilo mi blisko ta nekakva sloboda u interpretaciji teksta, u smislu da se ne... prvo sam potražio nekakvu strukturu i onda sam skužio da te strukture nema, u smislu strukture nekakve prema nekakvoj filozofiji, prema nekakvom očekivanju u odnosu na klasične metafore, i zapravo to mi je bilo jako zapravo drago. Što nema te nekakve klasične strukture, ona se može slijediti u smislu interpretirati u simbolima ili klasičnim arhetipima, a opet i ne mora. To može biti potpuna impresija u odnosu na onoga ko čita i ono, u odnosu na onoga ko doživljava i čita to nekom, recimo možda mlađem, koji može biti to povod za razgovor. Kako gradiš svoju viziju? Od kud ti dolaze slike? Sad te malo pitam i za tvoj umjetnički ono, sam proces kada ulaziš u neki projekt, bilo da je tvoj u potpunosti autorski ili suradnja, recimo kao na ovoj knjizi Mi, pa možeš možda na tom primjeru. Pa ja jako, jako intimno ulazim u to. Zapravo nemam izgrađen nekakav sustav, osim što se zapravo vodim svojim unutarnjim djetetom, mogu to tako reći. Ono što bi ja volio vidjeti, ono što bi mene interesiralo kao to nekakvog klinca koji se igra, i tu je nekakva onda struktura iz koje onda gradim, evo, kompozicije, fotomontaže, digitalne grafike. I sama onda tehnika meni tu proizlazi isto tako. Nisam orijentiran strogo uz tehniku, nego ja tu, evo, mogu reći da osluhnem moju interpretaciju određenog teksta, u ovom slučaju sad s Natašom, i onda iz toga proizađe nekakav stil i... Mislim, on je prepoznatljiv, ali on je uvijek vezan u sam tekst i može na neki način, evo, Mi je na neki način potpuno drugačije od
sjeverozapadnog vjetra i da. Mjesečevi sjena. Zadržava rukopis, ali zapravo drugačije. Da, da. A kako biraš, mislim, tvoje svoje ilustracije vrlo ono, bogate su, složene su, one, doista može čovjek dugo i gledati, promatrati, gotovo meditirati, ono, stalno otkrivati nešto novo u samom detalju, dakle, čisto vizualno i doživljajno onda, s obzirom na to kakve mi dolazimo pred ilustraciju ili pred tekst. Ispomenuo si više tehnika koje koristiš. Da li ono, odabireš tehnike da bi dobio to što si zamislio ili nekad te i tehnika sama iznenadi pa te odvede u nekom smjeru? Pa prvenstveno ja bih rekao da tehniku biram prema viziji. Odnosno, meni je bitno da što točnije ispričam, jer u samom tom procesu pričanja priče kroz vizualno, ja i sebe istražujem. I onda zapravo koristim tehniku opipavanja na neki način kroz koji ja što točnije ulazim u taj svoj doživljaj. Da ga ja mogu sam sebi prvenstveno što točnije opisati, a onda iz toga proizlazi i ovoga, zapravo cijeli taj nekakav, to stvarno je nekakav rebus, alfabet, simbola, slika i u konačnici sve se to stvori u jedan, bi ja rekao, organski materijal za doživljavanje. Ali te nekada iznenadi ono što na kraju apsolutno sam, da, da. To misliš, wow. Da. Jer to mi je jedno od najvećih veselja zapravo i recimo nakon nekog vremena, mislim kad se slikovnica objavi, kad ona krene, onda ju prolistaš i onda onak potpuno kao da to nisi ti napravio, nego ponovo ima taj, to dijete koje je onak, a čovječe, gle, što tu još ima ovoga. Ima li u tom procesu nečeg nesvjesnog? Ovo sad kad kažeš, nakon nekog vremena pogledaš slikovnicu, pogledaš svoje ilustracije i pomisliš, wow, ovo sam napravio. Kao da nešto drugo progovara kroz tebe. Ja mislim da da, mislim, zapravo siguran sam da da. Od samog odabira da ja intuitivno pristupam tome, do tome da da, to je zapravo dio koji nesvjesno progovara sa mnom i kroz mene. Ne znam, nekad umjetnici kažu da su gotovo kanal, da nešto drugo proteče kroz njih, kao da se spoje. Je. Dio je rad, doista rad, a dio je onda kada se dogodi taj... Da, ima jedan dio koji je rad u smislu da se savlada tehnika, ali ono što je meni veselje u svemu tome je stvarno to da zapravo ja dobivam, mogu reći, nekakav svojevrsni diktat, odnosno nešto što me tjera da to napravim. I zbog toga sam neki put malo i kompliciran, jer imam vrlo jasnu u tom smjeru, viziju i sliku, postoji taj nekakav ekvilibrij unutar te kompozicije koji je jako bitan. I evo, imali smo sad i mi jednu situaciju gdje sam zapravo bio vrlo, vrlo, vrlo oštar, jer je bilo vrlo bitno da su ti elementi unutra za mene, koji su po meni bili bitni da uravnoteže neku, recimo, sliku ili ilustraciju. Kada si u procesu stvaranja, kako ti je stanje uma? Da li si tad najopušteniji, da li si tad najbudniji, prisutniji, jesi tu ili si negdje drugdje? Da, mogu reći da sam najprisutniji u tom smislu jer najmanje mislim u tom nekom kontekstu koji, recimo, na koji način um funkcionira u svakodnevnom životu. U tom procesu nema klasičnog mišljenja. E dobro, ja sad ne znam kako zapravo u odnosu kako bi neko drugi razmišljao to, ali ja imam osjećaj da stvarno postoji jedan dio mene koji funkcionira kad stvaram, a jedan dio kad ide u dućan. To je nešto potpuno deset od toga. A ovaj dio je puno ravnoteženiji, opet bih rekao organski, i taj nekakav, ovo što si rekla, taj dio konstrukcije, tehnike i, ili nečega na čemu radiš dugi niz godina, što je samo nekakav zanat, on služi samo kao okvir da se stvar ne bi raspala, u smislu da bi me pridržavalo u trenucima tog istraživanja unutar tih apstrakcija. Kako govorimo i o tvom samom procesu i nekako otkrivaš nam to kako izgleda rad Zdenka Bašića, umjetnika, a ispominjamo knjigu Mi, pa bih slušateljima samo pročitala vrlo kratko jedan detalj, jedan motiv oko kojeg si ti radio onda vizualnu sliku. Na tekst ide ovako: sačinjeni smo od mjeseca. Tajanstven je i neuhvatljiv, snovit je i mudar, prepredan i mjenjolik. Zavodljiv je i domišljat, upija mrak i pretvara ga u slike, riječi, ushit, glazbu, sladostrašće, ideju. Obasjava ono što bi inače ostalo skriveno. Zovemo ga mozak. Sad mi se čini baš ovo, ovo je gotovo na sunce odabran citat, ali mi baš korespondiralo s ovim što smo govorili. Što smo počeli sa noći, mjesec, pretvaraš u sliku to i riječi, to ti radiš. U jednom intervjuu si rekao, svemir nije samo onaj kojeg otkrivamo
van granice atmosfere i neba. On je ogroman u našem umu. Kako ga ti istražuješ, svoj unutarnji svemir? Evo, opet ću se vratiti s tim šetnjama kroz prirodu i mogu reći, evo, kroz meditaciju, jel to tim nekakvom introspekcijom unutar sebe zapravo otkrivam i ne samo ta polja i nekakvu ovoga romantičnu stranu toga uma, nego i nekakvu strukturu uma koja je za mene specifična u meni. I odnosno istraživati granice, što se zapravo desi kad se stvarno zatvore oči. Di je zapravo granica do koje um može doći i da li je to stvarno granica ili postoji još svijet koji je izvan te granice tog unutarnjeg našeg opipljivog svijeta, jer zapravo stvarno postoje i granice u našim umovima. Sad ne znam koliko ljudi to doživljavaju ili ne, ali mašta, mi sve ono što mi smatramo o našim unutarnjim stanjima, ima unutarnju strukturu, bez obzira što ju mi nismo nekada svjesni. Ili što, ne znam, samo smatramo da kad zatvorimo oči vidimo naše misli ili naše osjećaje ili naše preokupacije, to je puno, puno kompleksni sustav za mene. Misliš da se dajemo i ograničenja za vlastitu maštu? Apsolutno, da. Najčešće smo ograničeni našim emocijama, ali oni su opet, to su samo nekakve prividne strukture ili ograničenja uma, a recimo samo znanje, zapravo kad samo razmislimo koliko nam znanje daje prostora, odnosno neka informacija, nekakav doživljaj, nekakav nova impresija, koliko nam proširuje unutarnju sliku, do toga da zapravo možemo se neki put i kretati i u neistraženim dijelovima uma, u smislu koji nemaju strukturu opipljivu da ju sad moramo znati, znanstveno objasniti, ili recimo, evo, govoreći samo na primjer, sad smo malo prije spomenuli svemir. Mi danas imamo znanstvenu i svoju unutarnju doživljaj koliko je svemir velik. Svako ima na svoj način. Ali da li to njegovo ograničenje stvarno i koliko ga mi možemo proširiti u našem umu, ovisi zapravo samo nama samima. Znanstvenici nam mogu dati uvid u to koliko je on velik, pa mi prema tome stvaramo unutarnju sliku toga. Ali ta unutarnja slika ne mora znači da je to njegova konačna granica. I to istražuješ cijelo vrijeme. Pa mislim da da, pogotovo je kroz svoj rad, to je nešto što je meni jako interesantno. Kako bi ti sebe zapravo opisao? Da li je umjetnik taj pojam koji te opisuje? I što zapravo za tebe znači umjetnik? Pa ja sam imao dosta dugo vremena otpor sa tom riječi umjetnik ovoga, ali sad već lagano sam se saživio s tim, jer to stvarno nije to samo zanimanje, nego je to na neki način stil života. To ne prestaje u jedan sat, počinje jutro u 8, završava u 4, nego je to zapravo konstantna ta neka potraga. Meni je tu još jako bliska riječ s tim, premda ne bi to miješao, jer opet mi danas različito to doživljavamo, sa šamanom. I on, što bi rekli, onim starohrvatskim žrecom. Jel tu smo mi, umjetnici možda danas, imamo veću tu nekakvu slobodu istraživati ta nekakva unutarnja stanja u odnosu na normalan svijet. Isto tako ta unutarnja stanja prenositi, odnosno upućivati na njih ljudima koji možda nemaju vremena za to. Kako si rekao ovu riječ? Žrec. Žrec, da. To je starohrvatski za šamana. Šaman, nekakva vrsta, da, čarobnjaka, odnosno seoskog maga. Imamo još nekoliko, imamo vede, imamo u Podravini ih zovu vedi, tu oko Samobora vilovnaki ili grabancijaši. To je sve ovoga zapravo riječ za to. Koliko ti je važno da si čuvar tih priča? Pa dobro, evo, tu se sad možda slučajno se desilo da sam ispao čuvar ovoga, ali meni je važno jer to je nekakav moj dio odrastanja. Ja sam te priče slušao od svojih baka od malena. I mogu reći da to nije bilo moja intencija ovoga, se baviti s time ili to proučavati, ali evo nekak se to stvarno desilo u konačnici, evo kako sam počeo i bake gubiti kad su odlazile s ovog svijeta, gdje sam shvatio zapravo da to stvarno nestaje. To je s jedne strane, a s druge strane mi svi, sad govorim kao Hrvati Hrvatska, smo vrlo, vrlo nesvjesni naše mitološke povijesti. Sad to ne mislim kulturološki, mislim to čak psihološki u smislu arhetipa, arhetipskih slika od kojih smo sačinjeni. Mi smo ipak rođeni na ovom kraju, u ovoj zemlji, na ovoj zemlji. To baš mislim ovu crnu zemlju, blatnu, suhu, koja progovara s nama i u konačnici na tom kršu kojeg smo potpuno nesvjesni, koji je vrlo, vrlo specifičan, a progovara recimo kroz te mitove. Vrlo
vrlo je jasno da imamo svijet koji je nebeski, odnosno nadzemni, i svijet koji je podzemni. A cijela ova kompletna Hrvatska je zapravo smještena na tom vrlo poroznoj zemlji kroz koju teču kanali, prepuna je špilja, prepuna je ponornica, i to je stvarno, evo, naši preci su vrlo jasno govorili o tome, mi ne možemo ignorirati to da mi ne živimo ipak u suživotu sa tom prirodom, kako god. To je zapravo nekako u tom nesvjesnom našem dijelu. Da, nismo se povezali. I u konačnici, evo sad kad opet gledamo kulturološki, mi to jako volimo potiskivati. Što isto opet nije slučajno. I recimo sve ove nekakve negativnosti koje su nam se dešavale kroz povijest, mi uvijek guramo pod zemlju, uvijek guramo te naše pretke u rupe nekakve. One koji nam se ne sviđaju opet završe po nekakvim jamama, pa ih se skapa za, ne znam, 20-50 godina, pa se mi ne možemo s tim pomiriti kaj smo zagurali u rupe, pa to se pravimo da to nije naše. Sve to naša nekakva mitološka priča koja još uvijek govori o tome da nismo se spremni suočiti s njom, što mislim da je on na neki način malo žalosno. Volimo biti isto kao turistička zemlja, a zapravo nismo svjesni priče koju pričamo, a ljudi nas doživljavaju na taj način, ne znam. I meni je bilo jako zanimljivo kad sam išao recimo na Island, zanimalo mi se njihova mitologija i zapravo nevjerojatno koliko su oni povezani s tim, koliko nije to u konfliktu niti sa njihovim kršćanstvom ili katolicizmom, niti bilo čim kulturološkim ili nacionalnim, a potpuno su svjesni svoje mitologije i pamte te priče i vrlo ih se rado sjećaju, u konačnici prezentiraju se na taj način, a mi se toga jako sramimo. Evo, to je moje iskustvo u dosadašnjem radu. Da li ima neka priča ili neki detalje iz naše mitologije ili možda arhetip koji bi volio nekako istaknuti? Možda za one koji sad prvi put oslušaju i ulaze u to područje ili žele ući, s kim da se prvim susretnu? Da li s nekim iz bića iz sjeverozapadnog vjetra ili nekim iz slavenske mitologije? Pa ja bih svakoga tražio da se susretne prvo sa svojim bakama i djedovima. To je jedan vrlo jasan arhetip i nevjerovatno koliko toga se sjećaju i koliko toga imaju želju za ispričat, a zapravo nemaju kome, odnosno vrlo rijetko kad se desi da postoji uho za slušanje, a opet je nevjerovatno kroz tu priču koliko možemo danas naučiti recimo o njihovom životu, njihovoj percepciji i primijeniti to. I to čak mislim, evo, ne znam, ja sam, dolazim iz generacije koja je bila možda zadnja generacija koja se još igrala vani prije otkrića videoigrica i te cijele revolucije u dječjem igranju, a opet i doživio sam i taj dio ovoga, te digitalizacije, a opet mi je jako mi je drago taj dio koji mi je ostao baš zahvaljujući tim bakevim pričama, gdje sam onda ja sam mogu ići tražiti, odnosno s klincima smo mogli ići loviti sva ta bića od kojih je kasnije nastao sjeverozapadni vjetar, pesiglavce, nevidinčiće, mure, mrake, to je cijeli jedan spektar zapravo stvorenja koji su ti naši stari se sjećali ili pričali o njima. Ako niš drugo, ko nekakva romantična priča, odnosno sjećanje. I mure i mraki su tu još uvijek sa nama. Da, da. Mure nas more, mraki nas love. Točno to. A recimo današnjim klincima opet bude jako interesantno, evo danas generacije djece koja će vole čitati i gledaju filmove, odrastaju na Harry Potteru, onda je opet njima jako interesantno kad skuže da Grabancijaš je zapravo klasični Slytherin, koji je zapravo čarobnjak, koji jaše zmaja, može govoriti sa zmijama. I to je potpuno identična priča, a recimo čitaju peticu Kerempuha i potpuno zaborave taj koncept da je on u osnovi Grabancijaš. Kako je tvoj sin, koji je rođen u digitalno doba, primio, prihvatio, upio priče koje si mu pričao? Pa mislim da je jako dobro. U konačnici ja ga nisam opterećivao s tim, a evo ga sad on dolazi do 12. godine i zapravo me zna me iznenaditi kad ljudi vam počne pričati o tome koliko je to on onako sput negdje pokupio uz mene. Dobio si puno nagrada za svoj rad, evo spomenut ću samo Kiklop za sjeverozapadni vjetar i za mjesečeve sjene. Mogla bih te pitati to pitanje što ti znače nagrade, ali pitala bih te zapravo kojim kriterijem ti mjeriš vlastiti osjećaj uspjeha ili zadovoljstva. Aha, nagrade, mislim, znači mi utoliko puno, jer je to ipak nekako priznanje da to čime se baviš i radiš ima nekakav odjek u odnosu na društvo s kojim komuniciraš. Jel, umjetnik, kako to kreneš, mi komuniciramo sa publikom, ne radimo to samo za sebe. Tako da s te strane je to dobro. Sad opet
malo širije, te nagrade u konačnici ne znače niš, jer evo u Hrvatskoj uvijek nekak se radi sve iz početka i nevezano za ništa, uvijek se osjećam da zapravo radim iz nule. Nikad mi ta nagrada ne služi kao nekakav profesionalni temelj ili nadogradnja u tom smislu da ću zbog toga dobiti nekakvo priznanje ili bože ne da bolju plaću. A za mene još uvijek znači ovo što si pitala, na koji način vrednujem svoj rad, pa mogu reći to da me veseli to još uvijek raditi. To mi je još uvijek nekakva potvrda da je to dobro i čak u trenucima kad me, ne znam, nekakav život poklopi ili nekakve životne situacije, da u tom još uvijek mogu pronaći načina da evo, stvorim nekakav svoj svijet, izrealiziram taj svoj svijet, neovisno o društvenim i socijalnim okolnostima. Čini mi se kao da je radiš svijet u kojem stalno pružaš i poziv nekom još da uđe. Pa ili uđe ili da mu možda ponudim da postoji nekakva alternativna platforma. Ne nužno ova moja, ali postoji mogućnost stvaranja alternativnih platformi. Imaš li priču koja te na neki način progoni cijelo vrijeme, koja nije ispričana i ono kuckati na rame da ju ispričaš jednog dana? Ne moraš ju sad ispričati, nego samo da li ju imaš? Imam ju. Mogu reći da je to čak i nekakva moja životna priča, već smo ju spomenuli danas, nije neka tajna, ali nije sad ni stvar toga da ju ja moram ispričati ili ilustrirati ili pretvoriti u film, nego stvarno imam osjećaj kao da u nekakvom kontekstu živim te slojeve, te priče i da već tek jednog dana biti spreman ju možda zapravo razumjeti. Snježna kraljica. Ponovo bih se samo kratko vratila na ove različite medije sad, ne samo tehnike, medij filma, knjige, ilustracije, različito funkcioniraju. Jednako ugodno se osjećaš u svima. Da, mislim to su potpuno različiti načini komunikacije, ali se osjećam jednako ugodno. I zapravo razlikuju se možda samo u tom prostoru koji daju da se čovjek, ne znam, raširi ili razigra u nekom trenutku. Radiš krasne fotografije. To se može vidjeti na tvom Instagramu. Od uvijek je tako. Posebno su me fascinirale neke sa tvojih putovanja. Ideš na ta daleka putovanja i ne ideš klasično turistički. Što te vuče tim putovanjima? Kako biraš te zemlje? Zapravo to traženje na neki način samoga sebe i traženja tih alternativnih prostora. Neki put, evo, desi se u životu da je jednostavno neizdrživo živjeti svoj vlastiti život i situacije koje se dešavaju i onda su, ne znam, takva nekakva putovanja zapravo mogućnost opet pronalaženja prostora i pripadnosti samoga sebe u odnosu na ovaj svijet. To je za mene, evo, recimo, bilo u ovom slučaju moje putovanje, odnosno moje putovanja, ne mogu reći da sam još pri kraju. Island, Maroko, negdje si bio u Srednjoj Aziji. Pa da, zapravo išao sam autom iz Hrvatske skroz do Armenije, tako da je to bio jedan dugi put kroz i Grčku, Tursku, Gruziju. Pa skoro 2 mjeseca. I bilo je jako zanimljivo, baš je prošlo sad taman godina dana, baš sam krenuo ovo vrijeme i bilo je jako zanimljivo jer sam mislio kako ću susret proljeće u tom putu, a što sam više išao prema Turskoj, to je bila veća zima i veći zapusi snijega i ovoga, bila je avantura samo po sebi u tom kontekstu. Da li se događaju čuda na putu? Apsolutno da. Pogotovo na tim putovima koji nisu planirani, koji nisu zacrtani, svaki put mi se to zapravo desi kad krenem da zapravo iza sljedećeg nepoznatog ugla čeka zapravo stvarno čudo. Želiš neko podijeliti s nama? A teško mi sad izdvojiti, ne znam, mora bi se prisjetiti, ali stvarno je bilo je čudesa od toga da sam pronašao mjesta na koje se uopće nisam nadao da postoji u tom dijelu svijeta, do toga da, ne znam, stvari sami iskaču u nekim trenucima, izlaze, naravno ljudi su tu uvijek čudesni, ljudi koji izađu u susret, koji te dočekaju. Evo sad, zadnje mi je bilo iskustvo, na povratku smo... Čisto iz nekakve znatiželje sam prošao kreo Bosnu, kroz Visoko. I sreo sam baš neke ljude koji su, ali to potpuno slučajnošću, koji su baš bili u trenutku na određenom mjestu, koji su direktno prvi, koji su, ne znam, neke stvari doživjeli, ispričali mi iz prve ruke, prezentirali nekakve stvari koje su sakrivene i opet me poslali nekakva druga mjesta koja su inače, ljudi ne znaju da uopće postoje. Priče ti stalno dolaze, ljudi ti priče. To je jedna izvrsna stvar, kako ja nekako uvijek tražim te priče, onda uvijek te priče dolaze do mene, pogotovo recimo mitološke priče i to mi je opet izvrsna stvar.
pogotovo u ovom tu našem balkanskom dijelu, to je nešto genijalno. Gdje god zađeš iza nekakvog kuta, iza svakog čoška čeka nekakva legenda, nekako, ali pravo mjesto, to je ono što je meni još uvijek mjesto, koje još uvijek nije samo bilo jednom, nego to je Đavolje selo, tam 2 km dalje, i stvarno dođete u šumu koja je ovoga cijela hrđava od količine željeza u zemlji, drveće je narančasto, sve stvarno izgleda kao nekakvo predvorje pakla, i onda dolazite do nekakve male kapelice gdje morate uzeti kamen, koje taj kamen mora stajati u toj kapelici 7 dana da bi vas zaštitio da možete ostatak puta proći. Evo, i stvarno se na neki način evo, na tak priče i čudesa dešavaju onak dok hodate. Što misliš, zašto neki ljudi mogu doći tako u neko konkretno mjesto, šumu, kapelicu, napraviti ritual i stvarno osjetiti, vidjeti čudo u šafranu koji se dolazi Bisibabi, ili tako u nekom ritualu, zašto neki ljudi ne mogu? Jednostavno dođu i vidio samo staru kapelicu ili samo običan cvijet. Da, a mislim da je to isto stvar u tome na koji način tome pristupamo. Idemo samo iz natiželje i iz nekakve dokonosti, iz mogućnosti putovat, onda se najčešće desi Karibi ili ne znam, ovo se sad već putuje Tirkizno more i Palme. A kad se ide iz nekakve opet unutarnje potrebe, potrage, konaj, put junaka klasični, onda se stvarno kreće na put junaka, onda se to htio ne htio to počinje dešavati. A to se najčešće dešava kad nam se desi nešto. A junak na početku često ni ne želi ići na to. Da, baš sam to htio reći. Znači, on nema izbora u konačnici, jel mu se desi nešto ili ga nešto udarilo po glavi, ili smo postali bolesni, ili nam je smrt za petama, i onda se zapravo desi to putovanje di te nešto izbaci iz tog sigurne zone i moraš zapravo krenuti. Nema drugog puta. Valja li aktivno tražiti čuda? Ili prepustiti se ono da se dogode? Teško pitanje, ne znam kaj bi odgovorio. Mislim da ne, zato što to je isto ko traženje ljubavi, traženje partnerstva. Možeš ti tražiti do sutra, isprobavati sve žive čokolade, sve žive pice u svijetu, a nećeš naći ona koja je tvoja dok ona ne odluči tebe potražiti. Mislim da je to u tom kontekstu isto, opet je to obostrano. To je taj odnos između, sad ćemo reći, prirode i čovjeka, svemira i čovjeka, ili nekakve više inteligencije čovjeka, kako god, to nije samo na odluci tragatelja. Spominjao si više navrata mitologije, mitologije su ovih naših područja. Ovaj razgovor vodim u trenutku kada nam se bliži proljeće. Možeš li nam ono kratko samo skicirati što se događa, koji bogovi se javljaju, kakva je se to igra, energija, svjetla i tame koja se događa kroz imena tih bogova? Da, evo ga, mi sad dolazimo da stvarno u to proljetno vrijeme, to je zapravo trenutak kad mi imamo tog jednog starog božanstva Jarilo, odnosno Svetog Jurija, kako ga... On je vrlo prisutan u svim našim većim gradovima, evo u Zagrebu je vrlo, vrlo bitan. Kad zapravo on izlazi iz podzemlja, on je zatočen u podzemlju, tom sad jednom igrom, da ja sad ne širim daleko priču, jednom igrom u borbi između bogova, on je zatočen u podzemlje i on sad izlazi u proljeće van. U tom trenutku kad on izlazi van, pale se krijesovi da bi mu se njegova snaga, jel mu je vatra osnovni element, pobudila još jače da on može probiti tu opnu iz svijeta mrtvih. I zapravo on dolaskom na ovaj svijet donosi proljeće, odnosno sve počinje klijati, rasti, i tim danom na neki način mitološki i folklorno završava doba zime, jer nakon toga zima više nema snagu da smrzne cvijet, da smrzne sjeme, da smrzne korijenje, i tek onda nakon toga se može recimo sigurno stavljati sjeme u zemlju, stoka se mogla pustiti van slobodno na pašu, jer više neće doći ledeni pogubni vjetar koji će se desiti. To je jedna strana, a jednu isto slatku pričicu, baš bi volio ispričati, sam sad upoznao u Bugarskoj. 1. mart nam je sad blizu, oni dočekuju babu Martu, odnosno to proljetno sunce, i zapravo ono simbolizira najavu tog jurijskih običaja, a radi se na taj način da se zapravo na taj 1. mart, odnosno 1. ožujak, pletu crveno-bijele narukvice koje se onda poklanjaju osobi koju voliš ili za nekoga drugoga ko ti je jako drag. A dok to pleteš, u nju utkaš nekakvu želju za sebe ili za nekog drugog, i to se obično poklanjaju jedni drugima, jako je lijepi običaj.
A kad se u trenutku kad se vidi prva roda, koja kad simbolizira dolazak proljeća, onda se ona objese na drvo drenka i visi na drvu drenka dok drenak ne procvate, a kad procvate onda se želje ispuni. Češ napraviti to? Pa hoću. Za tvoju estetiku mnogi kažu da je bajkovita, imaš jako veliki broj obožavatelja, a neki se pomalo i plaše, onako vide, recimo mjesečeve sjene. Samo neki. Preplaši se strašno, im je boje se, nije im ugodno. Kako vidiš taj raspon doživlja tvojeg vizualnog izražaja? Pa mislim da je opet to prirodno, jer te priče koje pričam kroz mjesečeve sjene i sjeverozapadni vjetar su meni pričale bake. Te priče nisu bile namijenjene da niti nekoga tješe, niti da govore da je nešto lijepo ili ružno. I najčešće se nisu ni pričale djeci, zapravo. Mi smo ako klinci to prisluškivali, te priče. To su bile priče koje su odrasli pričali međusobno, ali su jako uživali u tome kad su ih klinci prisluškivali. A s druge strane, mislim, ja imam osjećaj da taj strah i taj susret sa strahom u nekakvoj sigurnoj okolini je jaki pokretač i mašte i u konačnici propitkivanja nas samih sebe. I možda normaliziranja tog dobrog, lošeg, svjetlog, tamnog, jer mu se susret s tim prije ili kasnije. Pa da, evo jedna moja stara prijateljica koja je zapravo kazivač mi bila u nekim pričama je rekla kao, ona ne voli te priče, i ne vjeruju njih, to je isto jako bitno, oni uvijek kažu ja ne vjerujem u to, ali ne želim ni ne vjerovati jer neću ja riskirati da se ja sad zamjerim nekakvoj vili tam koja možda to sluša sa strane. Ali je, mi je jednu stvar zanimljivu rekla, kao puno se lakše susret sa strahom u toj sigurnoj okolini kad ti neko priča priču. I puno si pripremljeniji od toga kad ti se to desi u stvarnosti. Jer vještica u stvarnosti nema zelenu kožu, kukasti nos, nego to može biti nekakva predivna dama i neće biti vještica u tom smislu obučena u crno, ali će biti rospija koja ti može debelo zagorčati život. Ja sam sad namjerno karakterizirao ovak crno-bijelo, ali zapravo to jesu priče koje nas pripremaju na neke stvari koje se mi susretnemo u životu. Pa u konačnici sam strah, bolest, smrt, propadanje, sve te priče govore zapravo o tome u osnovi. Da. A vjerojatno i s tim arhetipima u samima sebi. Znači postoji vanjska vještica, neko ko nam čini uvjetno rečeno loše ili doslovno, ali nešto imamo i mi u sebi od toga. Pa naravno, svako uvijek, to je ono genijalno u tim pričama, svako prepozna ono što mu je bitno i pronađe onoga ko mu treba u priči. Ono što bitno što možemo prepoznati je u prirodi, a spomenuo si da je to proljetno klijanje, znači zima je zamrznula, što smo i onda kad se to odmrzne zemlja sadimo. Imaš li ti vrt i sadiš li? Imam. Šta sadiš? Ja jako volim saditi zapravo proljetnice. Mislim, sad nije vrijeme za sađenje toga, ali meni to mi je jedno veselje ovoga. Znači, kad se na jesen ili kraja ljeta sade lukovice, a onda sad u proljeće, zapravo dok je sve mrtvo, one prve izlaze van. To je, evo, meni baš čudesno veselje. Znači, spremaš se na... Već cvatu. Već cvatu. cvatu. Nije ove godine zima baš bila zla i zubata. Da, sve manje je takih zima. Da. Spremaš li neki novi projekt? Projekti su sad u nekakvoj fazi realizacije, pa uvijek se nešto sprema, uvijek nešto novo. Evo, veseli me, kazalište Dubrava će imati adaptaciju mjesečevih sjena. I jako me veseli, recimo sad sam radio u suradnji sa Muzejem Samobora, zapravo napravili smo muzej narodnih priča i predaja u Samoboru, odnosno Samoborski muzej smo na taj mjesec dana pretvorili u muzej zaboravljenih priča i predaja. Hvala Zdenko tebi još jednom i hvala svim slušateljima i nadam se da se pratimo ponovno u novoj epizodi Planetopinog podcasta.